gdje zapravo i leži posebnost ove frizure. Ovaj veliki dio ćemo podijeliti na dva dijela. Dobrodošli u Vlogmas dan 13! Došla sam iz Lidla, sad se taman planiram raditi ručak. Tu je puna vreća, pa rekao da vam pokažem šta je unutra. Dakle, danas sam si izabrala da ću jesti ove pljeskavice punjene sa šunkom i sirom. Nisam još ove probala, jako me zanimaju i uz njih ću salatu običnu, rikolu i zelenu. Zatim sam uzela uloške. E da, prvi puta sada isprobavam i... Kaj se to? Malo mi se prolio. Ok. Ajme, valjda nije po hrani otišao. Isprobavam njihov ovaj omekšivač. Baš me zanima kakav je. Budem vam javila. Onaj sam Lenorov potrošila, tako da evo ga. To sam uzela. Žvake. Najfinija mineralna voda mi je apsolutno od Lidla, zato što nije onako jako gazirana, ima fine mjehuriće i fakat ih obožavam. Uzela sam banane, uzela sam naranđa, uzela sam Ducat Fit, ovaj bogat proteinima, dva sam ih uzela, odličan je. Zatim sam uzela ove kekse, ovo su malo drugačije od onih koje sam već bila spominjala, ovi su sa hrskoj keksa, kikirikem, grožicama i sjemenkama suncokreta, tako da zanima me i taj kakav je. Uzela sam ove njihove jednokratne, onako za brisati površinu, univerzalne maramice. Ducatus, njihov zrnati sir. I pazite samo, ako uzimate tamno plavi, on vam je sa vrhnjem pomješan, ovaj vam je samo zrnati. Pastu za zube, za koliko sam tog čačkalice. Jabuke, ujoj, našla sam baš lijepe jabuke, ovak lijepe fine crvene su bile. Uzela sam ovu ogromnu njihovu svijeću i jako fino miriše. Sve sam ih potrošila, ove mirisne, tako da... I uzela sam ovaj prefini posni sir, čim ga nađete obavezno ga uzmite, prefin je. Htjela sam vam sam pokazati kako je izgleda unutra, dakle šunka i sir, njami. Tu mi je salatica, zelena sa rikolom i malo ovih sjemenki sam stavila. Dok ja uživam u svom jelu, sada vas puštam da vi uživate uz video u kojem vam pokazujem kako napraviti prekrasnu svečanu frizuru i koju će svaka od vas moći napraviti bez pol problema. Vjerujte mi, svidjet će vam se, tako da puštam vas, uživajte. Danas sam vam pripremila jednu vrlo jednostavnu, ali toliko onako klasičnu, finu, elegantnu frizuru. Ova frizura će vam biti idealna za sve nekakve blagdanske domjenke koje budete imali, blagdanske partije, za koje možda nećete imati jako puno vremena ili znanja da pripremite, da napravite nekakvu dobru frizuru, a vjerujte mi, svaka od vas će moći napraviti ovu frizuru, to vam apsolutno garantiram. Sve što će vam trebati je pegla za kosu, lak za kosu, trebat će vam ukosnice i jedna gumica za kosu. I jedan mali tanki češir s kojim ćete moći napraviti razdjeljak. Ja sam pretražila stan, onak ne mogu naći svoj tanki fini češalj. Ali, ok, nema veze, ja ću raditi s ovim Tangle Teaserom kojeg imam. Nalazimo se kako god znamo. Uglavnom, kosa bi vam trebala biti relativno ravna, čak ne treba vam biti ni čista, jer ova frizura fakat podnosi ono, bad hair day. Dakle, podijelit ćemo kosu na jedan razdeljak. Vi si pronađete najbolje mjesto za razdeljak. Ako hoćete dublje, napravite dublje. Ako ne želite jako duboko, onda ga napravite pliće, odnosno prema sredini. Ono što će vam trebati je ovaj prednji pramen kosa. Nema veze ako vam je kratka ili duga kosa, svejedno se može napraviti ova frizura. I odvojite onako jedan, pa recimo ovako deblji dio kose, a ovaj dio kose ćemo sada ovako staviti malo iza. Drugi korak kod izrade ove frizure je tapiranje ovog tu dijela. Nemam sad nekakav poseban način kako ja to radim, ja ovako uzmem dio kose i počnem samo tapirati. Vi to sve možete naravno napraviti na puno ljepši, puno elegantni način, ali vam želim jednostavno pokazati da stvarno vam ne treba nikakva posebna vještina da bi napravili ovu frizuru. Dakle, želimo da nam je cijeli ovaj dio onako puf. I sada ćemo to lagano, samo lagano počešljati. Sada ćemo zavezati ovako u mali repić kosu i ono što je bitno da ovdje imate taj puf, odnosno da vam je natapirano, dakle da vam nije ovako uz glavu, nego da ima malo volumena. Uzmite bilo kakvu gumicu za kosu, ja ću uzeti ovako jednu smeđu i samo ću lagano ovako, znači držim sa rukom ovaj repić i sa drugom lagano samo ovako izlačim pramenove da dobijem što onako više pufta i iza ću zavezati jednu malu onako mesi punđicu ili možete finu punđicu. Ovaj tu dio možete ostaviti ili preko ovako uha da vam bude ili možete iza. Ja ga volim ovako staviti iza, a ovaj dio zato što je lijepo staviti naušnicu, neku tu finu i nekako onako mi je to puno elegantnije. I evo ga, imamo jedan lijepi, fini profil i ovdje i izvucite koliko vam je potrebno. Evo ga. Što se tiče iza ove punđice, dakle ja ju znam ostaviti ovako mesi jer mi je fora, a možete ju napraviti i kao finu punđicu, još je malo ovako učvrstim sa ukusnicama. I sada onaj najzanimljiviji dio, a to je pegla za kosu, gdje zapravo i leži posebnost ove frizure. Ovaj veliki dio ćemo podijeliti na dva dijela. I prvo sad uzimamo ovaj dio koji nam je više uz uho, uzimamo peglu, prebacujemo ovako prema iza i radimo, ovako ju skroz okrenemo i spuštamo prema dolje, odnosno šta radimo? Radimo kovrću sa ravnom peglom. Evo vidite kako je lijepa. I isto to ćemo napraviti i sa ovim prvim dijelom. Vidjet ćete šta ćemo poslije napraviti. Dakle, prebacim iza, okrenem ju skroz i lagano povlačim prema dolje. Idealna kovrča. Uzimamo lak za kosu i dobro našpricamo tu kovrču, zato što želimo da nam traje dugo. Ovaj dio ostavljamo da nam pada prema uhu. Zalakirajte sve što želite, što vam smeta. I voilà! Vaša frizura je gotova. Ovu kovrču možete lagano isto provući ovako kroz prste da ju malo opustite, no pošto je meni kosa dosta teška, ona će se meni onako kroz večer opustiti, tako da za sad još uvijek želim da mi bude ovako baš jaka kovrča. To bi bilo to, ljudi moji, zar nije ovo najjednostavnija, ali i opet najelegantnija frizura koju ste vidjeli. Ovo stvarno sam ja otkrila ovu tu frizuru sama, ono, bio mi je fakat bad hair day, nisam znala kaj da radim s frizurom i onda sam nešto prčkala, uvijala i otkrila kako je ova frizura fakat super za sve prilike. Naravno, ako vam se sviđa ovaj video, molim vas, dajte mi jedan like na video i naravno ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal, skroz je besplatno, a meni znači jako puno, tako da, eto ga, hvala vam što ste gledali. Pusa, pusa.